Ja sam Anđela Šustić, iz Splita sam i mama sam dvoje djece, Mateja od 5 godina i Sare od 3 godine. Moje ime je Kaporalin Suzana, a do mene sjedi dotični moj dragi sin Mateo Kaporalin. Dobar dan, ja sam Carmen Dardalić. Ja sam Kristina Tomašković i imam sina Ragnara 5 godina koji boluje od alergijske astme i bronhitisa. Ja sam Anita Ivašković, ovo je moj sin Karlo Ivašković, koji se rodio kao prekrasna, živa i zdrava beba. Ja sam Sara Krkić iz Slavonskog Broda, imam 24 godine i imam sina od 14 mjeseci. Dobar dan, ja sam Sandra Erceg, mama Viktorije Stojević. Zovem se Ruža Franjičević, živim u Zaprešiću i imam 4 djece. Dobar dan svima, moje ime je Helena, a ovo je moj mali sinčić Luka. Ispričat ću vam ukratko našu priču jer mislim da bi stvarno dosta ljudi trebalo čuti za nju. Radi se o tome da je Luka, znači dijete koje je rođeno iz uredne trudnoće, nisam imala nikakvih tegoba, sve je bilo u redu. Porod je prošao bez ikakvih komplikacija. Otišli smo doma sa ocjenom 10 od 10. I sve je bilo okej. Okay. On je jednostavno bio potpuno zdravo dijete. Rođen je sa apgarom 10/10. Prvi put sam počela sumnjati u cjepivo kad je moje dijete Mateo nakon cjepiva Diteper plus polija prestao uzimati hranu. Znači to je bio kompletan prestanak uzimanja hrane. Plakanje, dijete odbija, ja doslovno plačem zajedno s njim. I željeli bi započeti priču time da sa nenavršenih 18 mjeseci života saznali smo da je obolio dijabetesa tip 1. To znači sa nekih 15-16 mjeseci primili smo cjepivo MMR i nakon toga konstantno bolesti završili u bolnici. S 18 mjeseci je primio cjepivo Heksacima i 3-4 tjedna nakon toga je dobio prvi napad bronhitisa. Dva tjedna nakon cjepiva dobiva visoku temperaturu koja je javljala se još u kratkim intervalima 2-3 puta. I promijenilo se, 10/10, da, što znači, potpuno zdravo dijete, promijenilo se kad je primila Priorix sa točno godinu dana. Nakon toga je još primila još jedno cjepivo nakon 5 mjeseci. A nakon Prioriksa je prvo prestala hodati, znači pala na koljena. Prvo je dijete koje je hodalo, palo je na koljena. Ja sam odlučila ispričati svoju priču, odnosno ono što se dogodilo sa mojim djetetom, sa mojim Ijanom, nakon što se cijepio, odnosno nakon što je primio posljednje cjepivo koje djeca primaju sa 3 mjeseca života. Sa 7 mjeseci dobio je cjepivo Pediacel i Engerix i tu nam počinje zlo. Znači drugo cjepivo Mateo je dobio sa više od godinu i po dana. Znači skoro godinu dana od zadnjeg cjepiva. I tad se naša povijest ponovila. Četvrti dan je dobio temperaturu, opet je prestao kompletno uzimati hranu. Dolazimo kod liječnika i ona kaže, znate, ipak je od cjepiva. Rekao, ipak je od cjepiva. Ja sam rekla, i uvijek ću ponoviti, mama najbolje zna ono što je za njegovo dite najbolje. Pa ona ga je rodila, Bože dragi. Šok, nevjerica, pala sam u nesvijest, plač, više nismo znali. Ali smo znali odmah da je nakon cijepiva, jer je počeo nakon cijepiva kojeg smo mi malo odgađali. Izgubila ravnotežu, totalno je, onda je prestala i pričati nakon toga. Znači prije jer govorila mama, tata, baba, mahala je papa, imala je potpuno s nama kontakt očima i to su nam potvrdili u vrtiću da se nešto promijenilo kod djeteta čim je krenula u jaslice, znači sa 18 mjeseci krenula. Prije toga smo i morali cijepiti, inače ne bi došla u vrtić. Tražili su nas još i potvrdu i oni su primijetili nakon 2 tjedna u vrtiću što je bila da dijete ne hoda normalno i ono. Naravno da smo mi išli kod doktora da nam to potvrdi, ali doktor je negirao. Kad im je bilo negdje 4 mjeseca, došli smo kod pedijatrice, naše tu u Zaprešiću i ona je jedva dočekala, nisu cijepljeni, idemo cijepiti.
I nisam ja vidjela nekakve sad veće od tih prvih cjepiva, dok nije došlo, Muparu se tad zvalo to cjepivo. I negdje 20 dana poslije tog cjepiva moje dijete je u 4 ujutro se probudilo i postalo sasvim druga osoba. Tijelo je stajalo, ali mog djeteta više nije bilo. Oči crne, pogled nigdje, ne odaziva se na ime, lupa glavom u zid, baca se, smije, plače. Ja tad nisam znala šta mu se dogodilo. Danas znam da je otrovan, ja bih rekla da je otrovan. U principu, prvi problemi su krenuli nakon Lukinog drugog mjeseca kad je bio primio cjepivo 6-1, to je taj koktel. Nakon 10 dana ja sam primijetila da se nešto čudno događa i počeo imati nekakve epizode nečega. Nisam nikad u životu se susrela s tim i nisam znala šta je to. Dakle, David je dobio cjepivo, između ostalog dobio je i MMR cjepivo, koje se nije manifestiralo odmah kao autizam, ali se manifestiralo kroz 2-3 dana kroz velike temperature. Nakon temperatura pojavio se gubitak, u stvari govora. Taj prvi napad je bio blago otežano disanje sa blagom temperaturom i prošlo je preko noći. Nisam vidjela ništa strašno u tome, niti sam razmišljala o nečem lošem, ne. Kroz 2 godine su se ti blaži napadi dogodili nekoliko puta, da bi prošle godine mu počele alergije i nedugo zatim je dobio taj jači napad zbog kojeg smo završili u bolnici. Nakon prvog rođendana dogodilo se da su mu počeli se javljati, kao počela mu je prvo nogica treskati, kao neki onako grčevi, ne znam, tikovi, ne znam kako bi uopće to nazvala. I u roku maltene od 4 dana mi smo završili u bolnici, jer mu je, osim tih tikova, se počelo događati da mi je počeo povraćat sve što je stavio u usta, i vodu i hranu. I okice su mu počele lagano bježati. Kad smo završili u bolnici, došlo je do toga da smo prebačeni na intenzivnu, jer je to bilo strašno stanje. On se tresao kao da ima IP napade 24 sata. To je bilo ovako. Morali su ga maltene vezati za krevet, jer se sav izubio od tog treskanja i tako. Meni je to moje šesto čulo govorilo, to je cjepivo i ništa drugo. Nisam glupa. Međutim, to njihovo uvjeravanje i njeno pitanje na koje jednog dana, ako pogleda ovaj video, nadam se da će čuti odgovor, pitanje koje mi je postavila: gospođo, vi meni vjerujete? Ja sam pedijatar vašeg djeteta. Vi meni morate vjerovati. Sad ti odgovaram, pedijatrice, ne vjerujem ti. Jer ni ti meni nisi vjerovala kad sam govorila da je moje dijete nezaštićeno i da je to cjepiva. S 18 mjeseci je primio cjepivo Heksacima i 3-4 tjedna nakon toga je dobio prvi napad bronhitisa. S 18 mjeseci smo počeli baš primati terapiju inzulinom 7 puta dnevno. Dođemo kod pedijatra njezinog, ja počnem nabrat simptome i spominjat mu sindrom. Njegova jedina mantra je bila: Doći, mami. Cijepiti se mora. Doći. Znači, nikakva reakcija. Po zakonu je obavezan prijaviti nuspojave cijepljenja. Ja to nisam doživio. Moj Patrik je možda malo kasnije, pošto je ranije rođen, od druge djece, ali je počeo pričati mama, tata, baba. Prohodao je, nosio je ruku do usta, za jesti. Iza Moparua on nije 2 godine znao donijeti žlicu do usta ili ruku u usta da se stavi nešto. On je izgubio sve funkcije. Svaki put kad bi on trebao zaspat, na samom zaspivanju bi se desile te nekakve epizode nekakvih napada. I ona je rekla da mi ona ne može tu baš ništa previše pomoći, da bi trebala s njim otići na snimanje EEG. Tada smo dobili terapiju koja se daje djeci koja imaju epilepsiju. Dakle, između cijepljenja MMR-om i konkretno prestanka govora kod dječaka, prošlo je cirka 10 dana. Nakon tog cjepiva cijepila sam ga još jednom sa 6 mjeseci i opet se ponovila ta priča sa neutješnim plaćem i to je bilo onda to, više ga nisam htjela cijepiti. Tad sam već dovoljno shvaćala i
povezala puno stvari. Kad pa smo poslani u dječjeg psihologa da razgovara s djetetom, pa je on također potvrdio da je dijete mentalno zdravo, ali je isto tako rekao: gospođo, budite sretni što je vašem djetetu cjepivo napravilo samo ovo, jer ja svaki dan gledam zombije. Svakoj majci bi htjela reći da dobro razmisli da li će svoje dijete cijepiti. Ja nisam znala, nisam uopće bila upoznata sa ljudima koji žive takav život. Nažalost, to smo okusili sami na svojoj koži, živimo to već 9 mjeseci. Razne, ne znam, tako, alergije i sve je to povezano sa nus pojavama, a mi zapravo nemamo pojma. Svi mislimo da eto, tako su nam djeca možda rođena, bar sam ja mislila, ajde. I to sve što je u početku i bilo s Karlom, mislila sam, aj možda je zbilja karakter takav pa mi dijete plaće. Možda su ti doktori zbilja u redu. A na kraju se ispostavilo eto da nije tako. U Osječkoj bolnici uglavnom doktor mi je rekao, kad sam ja spomenula njemu da ja sumnjam da je to nuspojava cjepiva kod Karla sve uzrokovala, on je meni na to rekao prvo, ispričao mi je se o blagodatima cijepljenja i to, i onda je rekao da je kod Karla cjepivo najvjerojatnije bilo okidač. I onda sam pitala doktora: dobro doktore, vi niste krivi što ste okinuli. Nije krivo onaj što je naručio cjepiva bilo. Pitaj Boga kakve kvalitete. Znači onda ispadne da sam ja kao majka kriva jer sam ja dopustila da ga vi cijepite. I na to je doktor samo ono odmahnio rukom i to je to. Uglavnom, stvar je ta da je na kraju moje dijete stradalo. Država je oprala ruke. Problem je ostao nama u našoj obitelji i eto, hvala Bogu, još uvijek smo zajedno. Nismo se raspali i jako nam je teško svih ovih godina da moraš kumiti, moliti za sve živo, za svoje dijete. Vidio sam što se dogodilo mom bratu i uopće me ne zanima, jer to bilo na svakih 100 milion ili 10 miliona ljudi kad se to dogodilo mome bratu. Ja sam sada 6. razred i dolazit će nas cijepiti u školu. Ako me budu prisiljavali da se ja cijepim, ja ću otići iz škole i nazvati mamu, a ja ne želim preuzeti taj rizik na sebe zato što zbog drugih, zato što znam što se dogodilo mom bratu, a ti drugi ljudi nisu pomogli mome bratu. Kako je moguće da toliko roditelja ima apsolutno istu priču i svakome se dogodilo nakon cjepiva, a da to može biti slučajnost? Mnogi roditelji su od strane pedijatara zapravo uvjereni da kad čuju svoju djecu da vrište nakon cjepiva, da imaju povišenu temperaturu, ali u biti vrištanje, da je to normalna pojava. Ja sam shvatila, nažalost, prekasno da to nije normalna pojava, da je meni to tako rečeno da ja ne bih to prijavljivala kao nuspojavu. Međutim, samo par sati nakon što se moje dijete izvrištalo, imala je svoju epizodu apneje. Ja sam odlučila da ni pod razno i ni pod kojim okolnostima više svoje dijete cijepiti neću. Ono što bi poručila roditeljima koji smatraju da autizam ne nastaje od cjepiva je, evo, slika je ovdje. Da je samo moje dijete u pitanju da se nakon vakcine MMR dogodio autizam i da je on jedan jedini mogući slučaj možda. Možda bi mogli pričati o nekakvoj slučajnosti. Međutim, ima masu djece i koliko sam upoznata, sada ih ima već na 36 djece svaki je jedno je oboljelo dijete od autizma. Dobili smo potvrdu od gastroenterologa da je djetetu naškodilo cjepivo. Dobili smo potvrdu od dječjeg psihologa da je djetetu naškodilo cjepivo i ni to nije dovoljno. Znači, ni to nije dosta, nego se i dalje vrši pritisak da se to dijete i dalje treba cijepiti. Lijepo vas pozdravljamo i budite hrabri i ne dajte se smanipulirati.